Najveći mali blues festival na Jadranu, kako mu tepaju, održao se tijekom vikenda u Pirovcu. Razni domaći izvođači prenijeli su publici kvalitetnu svirku i odličan blues feeling. Kao dijete, onako kroz igru, mama kupi mi harmoniku, vidi ono što je lijepo tamo. I onda tako igra dođe, onda zavoliš jedan stil glazbe koji je vezan uz taj instrument i onda se to sve fino pospoji. I malo talenta, puno rada, puno volje, puno želje i eto, dođemo do nekakvih rezultata. Inače sam član nekoliko bendova, to je Harpoon Blues Band koji večeras ovdje nastupa kao glavni band koji prati izvođače. Član sam benda In Roots, jednog trija koji svira hard blues, zatim jednog country amerikana benda koji svira ta jedan mišmaš američkih stilova, zovu se 058. Mi čak imamo autorsku glazbu i izdali smo dva albuma. Što kazati još? Zapravo, evo, drago mi je što blues još uvijek živi u Hrvatskoj i što ovakvi mali naši sitni koraci, mali pokušaji ipak održavaju jednu prekrasnu glazbu na životu. Na prvoj večeri nastupio je duo Charlie and the Bell Blues Experience, pobjednik Croatia Blues Challenge-a, te band Afterfire iz Splita. Prvu svirku koju smo imali je bila na Evo Ruke na Split Blues Festivalu 2021. druge, nemam pojma, ne sjećam se, prije par godina. I ljudima smo se svidjeli izgleda i na kraju smo završili na Hrvatskom Blues Challenge-u gdje smo osvojili nekim čudom prvo mjesto. Na račun toga idemo u Memphis u prvi mjesec na globalni Blues Challenge i vidit ćemo kako će to proći. Ovdje sada sviramo na Pirovac Blues Festivalu po drugi put. Zapravo ajčari smo svirali jučer. Večeras je večer takozvanih Harp Mastersa, samo prozvanih. I zabavljamo se. Pirovac Blues Festival je zakon. Going around, everybody's doing it from grown up sound. Hey, move your hand. Drugi dan pod naslovom Harp Masters bio je posvećen usnoj harmonici, a svoje vještine pokazali su jedni od najboljih hrvatskih harmonikaša. Ovo mi je prvi put da sam na Blues Festivalu ovdje u Pirovcu, znači dojmovi, prva liga, vrh. A zašto Usnjak, to ste me pitali? Pa Usnjak, naprosto neka neraskidiva veza iz djetinjstva, počneš puhati u to, zaljubiš se i onda to radiš stalno. Ono. Bilo da je u autu, bilo da je bilo gdje. Ono. Eto, zato Usnjak. Iznimno mi je drago da opet mogu nastupati na Pirovac Blues Festivalu koji je odlično organiziran. Organizira najviše Lovre i njegov Harpoon Blues Band, fantastičan band. Drago mi je da smo drugo večer usno harmonikaši se okupili. Iako mi nije ovo prvi put da sviram blues u Pirovcu, on se već održava, mislim da je 15. ove godine. Super, a blues volim jer ono, ne znam, nekak jednostavno osjećam da je to moja glazba. Čim sam počeo usvirati usnu harmoniku, meni je zapravo usna harmonika trauma iz djetinjstva, jer mi nisu dali da sviram usnu harmoniku dok sam bio mali, pa sam se zainatio i od poslije ju ne puštam kad sam nabavio prvu pravu harmoniku. Evo. Ništa, divno je ovdje. Svirao sam po cijelom svijetu, ali u Hrvatskoj je najljepše. Organizator ovogodišnjeg Pirovac Blues Festivala je turistička zajednica općine Pirovac pod pokroviteljstvom Šibensko-kninske županije i općine Pirovac.